Dobar večer, poštovani gledatelji i gledateljice. Dobro mi došli u još jednu emisiju Homo Politicus. I eto kako nam kalendar to donosi, to je i posljednja emisija u ovoj 2021. godini. A kad smo već kod godina, u godinama koje su iza nas, sigurno ste puno puta čuli kako je potrebno otvoriti prostor u politici mladim ljudima, jer tim starim, isluženim licima, potrošenim licima zapravo više ne možemo vjerovati i oni nam više ništa ne mogu novoga donijeti. E pa večerašnji gost emisije Homo Politicus je mladi političar. U politiku se uključio još kao srednjoškolac, a od tada do danas bio je zamjenik sisačko-moslavačkog župana, a na lokalnim izborima u svibnju ove godine u prvom je krugu osvojio svoj drugi gradonačelnički mandat u svome rodnom gradu Novskoj. S nama večeras u studiju emisije Homo Politicus je Marin Piletić, gradonačelnik Novske, političar iz redova HDZ-a i HDZ-ov saborski zastupnik. Gospodine Piletić, dobro večer i dobro mi došli. Još bolje vas našao. Pa evo ovako, dakle u ovoj zadnjoj emisiji, znači u 2021. godini, malo bih na kratko na početku evocirala uspomene na recentna ili zadnja događanja u Hrvatskom saboru. Dakle, kad se raspravljalo o zakonu o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, a sve onda i u kontekstu referendumske inicijative s kojom je išao MOST, bila je dosta incidentna situacija u Saboru, dosta onako nabrijana, svađa sa svih strana. U jednom trenutku čak se činilo da bi moglo doći do fizičkog obračuna. E sad, vi ste saborski zastupnik, kako ste vi doživjeli tu atmosferu? Pa morao sam sjediti u klupama. Naime, teško je kad čovjeka ponesu emocije. Ja vjerujem da svatko najsrdačnije želi zastupati svoje interese i onda želi dokazati da je u pravu. Međutim, Sabor je zaista najveća politička arena u Hrvatskoj i moramo voditi računa da svojim ponašanjima ne uvrijedimo nikoga, da ne omalovažimo nikoga i da promovirajući svoje svjetonazore i političke ideje ne ugrožavamo one naših kolega koji su tik do nas, sjede svega nekoliko metara. Ružna je bila to poruka koju su poslali, dakle, zastupnici MOST-a i SDP-a, posebice ono kad već lagano ulazimo u blagdansko vrijeme. Svatko ima pravo i na referendumsku inicijativu, ima pravo zastupati, dakle, svoje stavove, ali treba čuti i druge. A to je u politici nekad najteže, posebice i ako dolazi iz redova struke. Svi bismo mi htjeli u doba pandemije biti vrhunski epidemiolozi i doktori, u vrijeme svjetskog prvenstva najbolji izbornici. Moramo biti svjesni, naravno, i svojih ograničenja, svojih limita, poslušati druge i ne dovoditi, dakle, na ovakav način da se i hrvatski narod dodatno polarizira i da mi oko tema o kojoj najviše trebaju govoriti stručnjaci, doktori, liječnici, epidemiolozi, da zapravo se najviše čuju političari. Mislim da je to bila kriva poruka, ali naravno svatko ima pravo i na svoje političko djelovanje. Čini mi se da zapravo biti zastupnik vladajuće stranke i parlamentarne većine u nekim situacijama u Saboru nije baš jednostavno. Iako bi čovjek rekao, pa lakše je biti u vladajućoj stranci nego u opoziciji. Tu ipak možeš utjecati na nekakve stvari. Naime, HDZ se vrlo često nađe na udaru oporbenih zastupnika. Vrlo često ga se stranku proziva za pljačku, dakle, vrlo ružnim epitetima, pridjevima. Jeli se govori o njoj, spominje se pravomoćna presuda za zloporabu novca u državnim poduzećima. Kako je zapravo u tom kontekstu biti zastupnik vladajuće stranke? Reći ću vrlo jednostavno, vrlo časno, s obzirom da je velika većina hrvatskog naroda dalo povjerenje da u Hrvatskom saboru najviše sjedi zastupnika Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, mi smo dobili odgovornost. Oni koji prozivaju za sve ovo što ste malo čas rekli, vrlo lako potežu i za kvalifikacijama da gušimo demokraciju, da nismo transparentni, da remetimo demokratsku proceduru, ne razumijevajući što je zapravo temeljni postulat demokracije, da oni koji dobiju najveći broj zastupnika, odnosno najviše povjerenja hrvatskih građana, dobivaju odgovornost da vode upravljanje državom. Suprotno tome, oni su dobili puno manju zastupljenost i, dakle, povjerenje naših građana i da su hrvatski građani htjeli da
ti koji najviše nas prozivaju vode u državu, onda bismo mi bili u oporbi, oni u poziciji. Odgovornost Hrvatske demokratske zajednice je od samih temelja ove Hrvatske. Dakle, spomenuli ste na samom uvodu da mladi, nešto stari političari, ja sam uvijek za kombinaciju i mudrosti i energije. Prema tome, dakle, već u kontinuitetu preko 30 godina Hrvatska demokratska zajednica biva kvalificirana, ali sve te godine i dobiva najveće povjerenje hrvatskih građana. Nije to bez razloga, to je upravo zbog toga što imamo rezultate kako na lokalnoj razini, županijskoj, pa isto tako, dakle, u ovim vrlo izazovnim vremenima na državnoj razini. Ajde, još jedno pitanje iz nacionalne politike. Ko je danas HDZ-u snažnija oporba? Jesu li to oporbene stranke koje su zastupljene u Hrvatskom saboru ili je to predsjednik države Zoran Milanović koji svaku priliku koristi da neku strelicu pošalje ili prema premijeru Plenkoviću, njegovim ministrima i vladi, ili prema HDZ-u kao stranci? Pa gledajte, oporba jedino gdje može biti jest Hrvatski sabor. Uloga predsjednika Republike nije da bude oporba, da čak ni da bude korektiv. Dakle, on tu jamči stabilnost ustavnog poretka Republike Hrvatske. U razgovoru sa brojnim kolegama, poznanicima, ljudima s posla iz politike, često smo upravo što ste sad pitali, komentirali, općenito taj odnos predsjednika i premijera. Ružno je, dakle, da se sam vrh države na ovakav način, dakle, nekako komunicira da predsjednik ima potrebu stalno biti korektiv vladi. On nije korektiv vladi i on bi zaista trebao se držati svoje ustavne uloge da jamči sigurnost, komentirati svaku vladinu mjeru, svaki potez bilo kojeg ministra, državnog tajnika ili općenito, dakle, to nije stvar vlade. I onda kada se dogodi jedna takva komunikacija gdje se neko omalovažava, vrijeđa ministre, predsjednika vlade, naziva pogrdnim, to nas zapravo nekako odmiče od one srednjoeuropske političke kulture koje hrvatski politički spektar zaista pripada. Nekako više imam dojam da nas to vuku u nekakve dimenzije kojima ne pripadamo i nije to slika koju mi, bez obzira koju dužnost obnašali, od onog najmanjeg mjesta u Hrvatskoj do predsjednika Republike, nije to stil koji mi trebamo prihvatiti, ali evo, medijski prostor je danas toliko slobodan da se mogu slati takve poruke koje mislim da ipak ne idu u prilog građenju hrvatske političke kulture. Ne samo medijski prostor, kad govorimo o klasičkim medijima, tu su zapravo društvene mreže, pa onda kad predsjednik za HDZ kaže ko laže, taj i krade, pa da. Onda drugi dan tko krade, taj i laže, a obje kombinacije i HDZ, onda to jako puno ljudi na društvenim mrežama zapravo doživljava kao pozitivnu jednu izjavu i kaže super predsjedniče, super si im rekao. Stvaranje podjela na takav način ponovno nije uloga predsjednika Republike. Dakle, on definitivno bi trebao poraditi da ipak kao nekakav nositelj najviše državne vlasti ipak radi na tome da gradi političku kulturu u onom duhu kojem zaista mi kao narod tradicionalno, tradicijski, geografski, kulturno-povijesno pripadamo. Premijer je zaista za njega rekao, on je zaista inteligentan čovjek, ne znam što mu je ovih dana. I voljelo bi da zaista u jednoj pozitivnoj, ako treba, i malo konkurentskoj atmosferi ipak gradimo dakle, bolje političko okruženje nego da se tako nisko kvalificiramo i nazivamo pogrdnim imenima. Možemo imati različita razmišljanja, možemo zastupati različite stavove, ali u svakom slučaju, dakle, hrvatsko društvo je previše izmoreno nekakvim stalnim podjelama da bismo još prihvatili diskurs u kojem suština svega je vrijeđanje. Ja na to ne mogu pristati. Da, s obzirom, dakle, da ste u lipnju, kad ste dali zastupničku prisegu u Hrvatskom saboru, pozvali u pomoć u svom radu i Svetog Josipa, zaštitnika sabora, i samoga Boga, i rekli ste, dakle, da je dobro imati takve saveznike na svojoj strani, onda mi je jasno da vam zapravo uvrede ne bi trebalo biti nešto što bi vam bilo prihvatljivo. Zašto ste pozvali njih u pomoć, Svetog Josipa i Boga?
Pa s obzirom da sam ja u javnom prostoru od 2008. kada sam zapravo dobio priliku da obnašam dužnost zamjenika gradonačelnika u Novskoj, do sad sam uvijek zazivao u pomoć Svetoga Luku kao zaštitnika Novske, ali evo, prisežući na dužnost saborskog zastupnika, ne mogu dakle zaboraviti Svetog Josipa, kojeg su prije 4 stoljeća i saborski zastupnici prihvatili, ne zaštitnika samo Sabora, nego i Hrvatske. I s obzirom da u Karlovcu imamo nacionalno svetište Svetog Josipa i da je to zapravo naš nacionalni svetac zaštitnik, ograničeni smo, imamo svoje domete u javnom poslu, trebamo ponajprije dakle i pomoć i podršku ljudi koji nas okružuju, našeg tima, ljudi koji žele pridonijeti svemu ovome što radimo, ali naravno treba nekad zazvati i blagoslov da sve što činimo radimo u dobru. Možemo se, kažem, nekada i posvaditi, možemo imati različita razmišljenja, ali sve ono što radimo, ja vjerujem da i oni koji nekad kritiziraju nas, da kreću iz perspektive dobra, da smatraju da ono što bi možda oni primijenili bi bilo puno bolje. Međutim, odgovornost kad vam građani daju na izborima u nedjelju od 7 do 19, to je preduvjet da biste uopće mogli obnašati bilo koju izvršnu ili u ovom slučaju dakle, zakonodavnu ulogu. Dobro je ne zaboraviti naše korijene, dobro je ne zaboraviti u javnom poslu iz kojeg kulturnog miljeja smo ponikli, pa evo, bila je prilika da ipak ne samo izgovorim ono napisano priseže, nego da ipak i zovem pomoć u svemu ovome što radim, da bude blagoslovljen. Evo, kratko i jasno. Upotrijebili ste malo prije frazu preuzeti odgovornost. Dakle, u svibnju na lokalnim izborima u prvome krugu vi ste po drugi put preuzeli odgovornost za gradonačelnika Novske. I onda sam, kad sam malo se pripremala za ovaj razgovor, vidjela sam da su vaši protivnici zapravo u toj kampanji pokušavali vas diskreditirati na različite načine, pa su onda govorili da zadužujete svoj grad kako biste platili žetončiće koji vam omogućavaju da budete na vlasti, da zapošljavate podobne, da nemate nikakve svoje projekte, nego realizirate projekte koje ste naslijedili od prethodnika itd. E sad, kad se uzme u obzir činjenica dakle, da ste sa više od 63% glasova pobijedili u prvom izbornom krugu, onda se postavlja pitanje je li tu netko možda ima problema sa vidom ili građani Novske koji su vas birali takvoga bez projekata i koji zapošljava podobne žetončiće, ili možda kritičari nisu sasvim u pravu sa svojom argumentacijom. Sad jeste li vi već odgovorili? Nisam... A da, reći ćete građani su uvijek u pravu, tako? Nisam siguran. Nisam do sad komentirao političke oponente, smatrajući da ono što govore nije istina, način na koji komuniciraju. Puno puta sam i osobno doživio uvrede gdje vam netko dira obitelj, proziva oca, majku, članove obitelji, suprugu, djecu. Dakle, to je nešto što se u javnom spektru ne smije raditi. Dakle, privatnost je temelj ovoga društva. Imamo pravo na svoju obitelj, na nekakvu intimu unutar obiteljskog kruga. I onda kada vam politički protivnici sve što vam je sveto žele povrijediti, onda je moj najbolji odgovor ne odgovoriti. To sam radio 4 godine nakon 2013. kada sam izabran prvi put za gradonačelnika. To činim i dalje, a naravno da onda rezultati koji budu na lokalnim izborima su zapravo najbolji odgovor. Mi smo od 2013. Od 2017. do 2021. učinili Novsku jednim od najvećih gradilišta u Sisačko-moslavačkoj županiji, sve do ovih strašnih potresa, razaranja i evo sada pokrenute obnove. Novska je definitivno bila prvak u županiji po pitanju obnove javne, komunalne infrastrukture, poduzetničke infrastrukture. Nema zapravo segmenta kojeg se mi nismo dodirnuli, s tim da kad sam preuzeo dužnost, našao sam praznu ladicu, a ne registratore pune projektne dokumentacije. Sve što smo pokrenuli, to je valorizirano, predstavljeno javnosti. Ako je bio i nekakav projekt koji smo nastavili, ja mislim da je to nešto najnormalnije što može biti sastavni dio naše političke kulture. Da, jer svijet ne počinje od nule sa svakim izborima. Niti je nešto sa mnom počelo, niti će sa mnom nešto završiti. Da sam kojim slučajem izgubio izbore ove godine u svibnju, ja
pretpostavljam da bi netko tko bi preuzeo dužnost, nastavio sve one projekte, s obzirom da je Novska još uvijek jedno od najvećih gradilišta. Nismo završili dakle, jedan od najvećih kulturnih projekata u državi, obnovu hotela Knop kao pojedinične kulturne vrijednosti, projekt vrijedan preko 32 milijuna kuna. Nismo još uvijek završili aglomeraciju kao najveći komunalni infrastrukturni projekt u Novskoj, otkako Novske postoji, preko 150 milijuna kuna, dva uređaja za pročišćavanje otpadnih voda, dva poduzetnička inkubatora. Imali smo jedan vrtić, danas imamo tri i već pripremamo dokumentaciju za proširenje ovog posljednja. Znači, kod vas je demografska obnova u zamahu. Imali smo jednu osnovnu školu, danas imamo dvije osnovne škole i s obzirom na intenciju Ministarstva obrazovanja da uvede zaista jednosmjenski rad u osnovne škole, dakle cjelodnevni boravak, mi ćemo morati graditi i još jednu osnovnu školu. Nismo imali razvojnu agenciju, danas imamo dvije razvojne agencije, jednu gradsku i jednu županijsku. Nismo imali poduzetnički inkubator, danas imamo dva i već djeluju u trećoj zgradi. Prema tome, dakle, puno se toga napravilo. To nije rezultat moj osoban, nego zaista tima koji je preuzeo odgovornost u svibnju 2017. da realizira program rada. Ne predizborni program, to često ponavljam, dakle nikakvi predizborni program, nego program rada 2017-2021. koji smo mi nazvali Novska na prvom mjestu. Tad nam je i danas nam je Novska na prvom mjestu, a onda nastavili smo dakle rad sa programom rada koji smo predstavili prije lokalnih izbora, Novska u koju vjerujemo 2021-2025. Danas, nakon 6 mjeseci od početka drugog mandata, mi smo već realizirali preko 26% aktivnosti i sadržaja kroz ovaj naš drugi program Novska u koju vjerujemo. E sad, Novska u koju vjerujemo. Novska je inače jedna zanimljiva hrvatska priča. Dakle, rekla bih ovako da je to kombinacija s jedne strane futurizma, a s druge strane tradicije. Dakle, s jedne strane Novska, i vjerojatno će se naši gledatelji sjetiti kad su prije nekoliko godina se o tome puno pisalo, kako se u Novskoj pokreće jedan ogroman gaming centar, najveći u Europi, i Novska, jedan mali grad u Hrvatskoj, će postati veliko europsko središte te visokotehnologizirane industrije koja je baš ono u velikom razvoju. To je jedna strana priče. Druga strana, Novska je zapravo se temelji na tradiciji. Puno obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, okretanje, znači, i razvoju poljoprivrede, promociji proizvoda, promociji mogućnosti, vjerojatno se malo umrežava sa nekim turističkim mogućnostima i tako. Krenimo najprije od ovog futurizma. Koliko je ta gaming priča do sada transformirala Novsku? Puno. Čak i više nego što smo sami mislili ili čega smo još uvijek pomislili ili čega smo još uvijek trenutno svjesni. 54% hrvatskih tvrtki koji su osnovne radi razvoja gaminga je registrirano u Novskoj. Ponavljam, 54% svih hrvatskih tvrtki koji se bave gamingom imaju sjedište u Novskoj. To je dovoljno, dakle, ono, Novska, ostatak Hrvatske, 54-46. Veliki broj mladih koji dotad možda nisu ni čuli ni za Novsku, ni za ovu našu priču o tradiciji, o najzapadnijem slavonskom mjestu, o našoj sudbini u Domovinskom ratu, su odlučili potražiti svoju sreću i priliku pod suncem u Novskoj, razvijajući nešto što je kreativno. Gaming industrija nije industrija igranja računalnih igara, nego industrija kreativnosti, programskih softvera, razvijanja digitalnih kompetencija, grafičkih kompetencija. Dakle, to je zaista jedna kreativna industrija gdje kad vam dođu mladi od Straduna pa do dakle, Vodotornja u Vukovaru, nema kutka zemlje u kojoj netko nije čuo za našu priču oko gaminga i odlučio zaista doći vidjeti što to jest. Velik broj tih mladih koji dođu na 6-mjesečnu prekvalifikaciju, minimum je da su završili srednju školu, a danas uglavnom prevladavaju mladi ljudi koji su završili nešto od visokog obrazovanja, bilo da je riječ o umjetničkim fakultetima, informatičkim, programerskim.
odlučio još usavršiti, jer zaista u 6 mjeseci intenzivnog rada bez prekidanja, svakodnevno 8 sati vježbe i edukacije, usavršavanju ovih kompetencija, učiniti mlade konkurentnim ne samo na hrvatskom tržištu rada, nego i na svjetskom. Mi već imamo nekolicinu mladih koji su doselili iz Belgije, koji su već sastavni dio naše priče. Imamo naše mlade gejmere, informatičare koji već rade za svjetske poznate brendove. I gdje će ta priča stati, ja vam vlada, ovom trenutku... Vlada je najavila potpore mladim ljudima za povratak u Hrvatsku ako su otišli u neku članicu Europske unije. Pa je, vlada i sve, dakle, ovo oko razvoja gaming industrije u Sisačko-moslavačkoj županiji, da sad ne otvaramo tu temu koja je zaista, kao što reče premijer Plenković, pogođena svim što se moglo dogoditi u zadnje 30 godina, od poplava, od potresa, od demografskog pada, od stradavanja u Domovinskom ratu. To je jedna pozitivna priča koja ne samo da se događa u Novskoj, nego se događa i u Sisku. I tamo imamo srednju školu tehničku koja razvija program tehničar za izradu videoigara, koje i tamo prikuplja ne samo ove nakon završene srednje škole na program prekvalifikacije, nego i na mlade ljude koji upisuju zapravo srednjoškolsko obrazovanje u ovom smjeru. Od pretprošle godine imamo to zanimanje i u našoj srednjoj školi u Novskoj. Hvala Bogu, evo 3. siječnja otvaramo i učenički dom, s obzirom da su potrebe puno veće u ostatku Hrvatske nego u populaciji djece u Novskoj. Tako da je od 20 učenika u prosjeku 15-16 vam je izvan područja grada Novske, od Splita, kažem, Zagorja, Zagreba, ovog našeg kontinentalnog dijela Hrvatske, koji dolaze i zaista žele, evo, i roditelji podržavaju da djeca bave jednom od najbrže rastućih industrija, jer to definitivno industrija gaminga jest, ali isto tako da steknu kompetencije digitalne koje ne mogu steći nigdje drugdje u Hrvatskoj izuzev Novske, s obzirom da podršku tom srednjoškolskom programu pruža i naš poduzetnički inkubator Pismo, koji ima sve moguće potrebno što se tiče od opreme informatičkih programa za gaming. Što se zapravo sve može izroditi iz jedne inovativne i hrabre ideje, kao što je bila ova priča sa pozicioniranjem gaminga u Novsku? Svjedoči, mislim, i ovaj projekt o izgradnji kampusa 420 milijuna vrijednoga, znači o kampusu znamo sada, za kampus Mate Rimca, i sa divljenjem gledamo što se tamo događa, a zapravo se veliki je projekt izgradnje kampusa i kod vas prisutan. Pa jest, od prvog dana kad smo krenuli sa poduzetničkim inkubatorom Pismo, kada smo obnovili 2 napuštene poluruševne zgrade u centru Novske i tamo ih opremili sa svim mogućim studijima, od motion capture, fotogrametrijskog studija, audio studija, svih mogućih simulatora za testiranje video igara, onda nam se nekako učinilo da moramo ići i korak dalje, jer ovo sve je sad puno natrpano, puno mladim tim start-upovima koji su se također pokrenuli u poduzetničkom inkubatoru Pismo, i da želimo, s obzirom da smo i animirali ostatak hrvatske gaming scene, ljude koji zarađuju silne milijune na inozemnom tržištu, da ih nekako uvažemo i da ipak imamo Novsku kao jednu malu sredinu gdje se svi ti mladi ljudi mogu nekako i fizički družiti. Da, ima gamera u Zagrebu, ima ih i u Londonu, međutim oni se ne viđaju, rade u svojim studijima, a ovdje na jednom malom prostoru možemo zaista ponuditi da onda dođe do oluje mozgova i da iz sve te nekakve koordinacije i jednostavno primoranosti da djeluju u istom prostoru, rode puno bolje ideje koje se onda mogu naravno prodati jednim klikom u bilo koji kutak svijeta. Da. Gospodine Piletiću, hvala vam lijepa za sada. Prvi dio naše emisije je istekao. U drugom dijelu ćemo razgovarati i o drugim projektima, a ne samo o gamingu. Hvala lijepa za sada. Poštovani gledatelji i gledateljice, vidimo se za nekoliko minuta nakon kratkog bloka reklama. Evo nas ponovno u studiju emisije Homo Politicus. Kratak blok reklama je prošao i sada slijedi nastavak razgovora sa našim večerašnjim gostom. To je gradonačelnik grada Novske, političar iz redova HDZ-a i HDZ-ov saborski zastupnik Marin Piletić. Gospodine Piletiću, dakle, futurističku priču Novske smo, recimo, obradili, zapravo smo je samo malo dotaknuli. Idemo malo do tradicije. Dakle,
Poljoprivredna djelatnost je izrazito prisutna na području Novske i vidjela sam prije nekoliko dana potpisano je 18 ugovora o dodjeli državnog poljoprivrednog zemljišta. A znamo da bez zemlje poljoprivrednika nema, a znamo isto tako da državnog poljoprivrednog zemljišta koje nije obrađeno ima strašno puno. Kako vi evo rješavate tu situaciju da svojim ljudima omogućite da im startne proizvodne situacije postanu što je moguće bolje? Pa evo, nema sjednice gradskog vijeća grada Novske da ili ne raspišemo natječaj za prodaju ili zakup državnog poljoprivrednog zemljišta. Kao što i nema dakle tjedna da ne iskontroliramo što je sa privatnim površinama koje su zapuštene još od vremena Domovinskog rata. I tu zaista, zahvaljujući što smo i zaposlili poljoprivrednog redara, krčimo situacije i nekako, neću reći prisilno, ali na uređen... Aha, potičete ljude da... Potičemo ljude zapravo da shvate da vlasništvo je pravo, ali vlasništvo je i obveza, posebice kada u pitanju resurs koji se zove poljoprivredno zemljište. Mi smo imali evo do prije nekoliko godina situacije da jedan veliki poljoprivredni blok u privatnom vlasništvu nadomak centra Novske 30 godina se ne obrađuje, nastalo je dakle zapušteno poljoprivredno zemljište i umjesto da imate pitoreskne vizure kakva Slavonija i treba ima, da je to žito ili kukuruz ili bilo koja druga kultura, da vam se tamo u grmlju rađaju i po noći čuju čagljevi. Dakle, to je situacija u kojoj svaka jedinica lokalne samouprave ima zakonsku obvezu da upozorava vlasnike koji nesavjesno gospodare svojim poljoprivrednim zemljištom da ga privedu kulturi. S druge strane, takav isti problem... Pružaju li ljudi otpor? Ne. Ne, dakle svjesni su, nisu kazne velike, mi ne primjenjujemo dakle kaznama, idemo na upozorenja, ukoliko bi se netko uglušio onda idu one prve minimalne kazne, uglavnom nije se dogodilo da netko ne bi reagirao. S druge strane, sličan problem ima i državno zemljište koje također ono koje nije stavljeno u funkciju, posebice mi smo bili i ratno područje, onda 5 godina kad vam netko nešto ne obrađuje, zakrči se, nije u funkciji i onda nitko više nije zainteresiran za to zemljište. Mi, čim nam je zakonska mogućnost odobrena, da kao nositelji raspolaganja državnog poljoprivrednog zemljišta smo zaista među prvim jedinicama lokalne samouprave napravili program raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištom. I evo kažem vam, i prije 2 dana bila je sjednica gradskog vijeća grada Novski, gdje smo također raspisali još jedan natječaj. Koristimo priliku da uvijek javno potpisujemo ugovore o dodjeli poljoprivrednog zemljišta, da vidimo koji su to ljudi koji su prošli na javnom pozivu, da im zahvalimo uopće što su se javili na naš natječaj i da mi njih promoviramo kao mlade, uspješne ljude, jer vjerovali ili ne, većina ljudi koji su se javili, koji su prošli na natječaj su uglavnom mladi poljoprivrednici, mnogi dakle od njih tek ono nekako na početku svog poslovnog životnog ciklusa. Imate situacije da mladi ljudi čak i daju otkaze ili u privatnim ili javnim ustanovama, poduzećima i odlučili su se dakle samo zaposliti na svom obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu i na taj način osigurati egzistenciju za svoju obitelj. Tim je i zbog takvih upravo dakle naša obveza još kompleksnija, dakle da zaista ubrzamo procedure. Nije lako prodati državno poljoprivredno zemljište, morate proći minimalno 8 nekakvih ključnih točaka, svaku tu česticu netko treba obraditi, analizirati, odluke moraju proći i na sjednici gradskog vijeća, u županiji, u općinskom državnom odvjetništvu, ministarstvu poljoprivrede, dakle to jest procedura i baš zato ne smijemo propustiti niti jednu priliku da pokrenemo natječaj kad već imamo sjednice gradskog vijeća. Lijepo je čuti ovo da imate mlade poljoprivrednike, da imate ljude koji su čak napustili svoja radna mjesta u nekim tvrtkama i odlučili se baviti zemljom, odlučili se vratiti svojoj djedovini i od toga nešto napraviti. Lijepo je zbog toga što se o Slavoniji najčešće priča u kontekstu iseljavanja mladih ljudi,
ljudi koji ne žele obrađivati zemlju, koje to ne zanima, koji radije odu konobariti u Irsku, Njemačku ili već negdje. Ja to sad malo tu priču naravno pojednostavljujem. Kako se Novska nosi s problemom iseljavanja? Odmah ću reći, dakle, oni koji su iselili u odnosu na sve ostale su manjina. Međutim, ta manjina dominira ponovno, dakle, medijskim prostorom, dok ovakvi primjeri, dakle, mladih ljudi koji su ostali, koji su nešto pokrenuli, ne samo u smislu poljoprivrede, kroz čitav niz poticajnih mjera, mi smo u zadnje dvije godine potaknuli da se otvori preko 150 novih obrta i poduzeća, ponovno, dakle, kroz mjeru samozapošljavanja, uglavnom mladi ljudi. Ima pozitivnih primjera, međutim, uvijek si postavim pitanje, zanimaju li nas više oni pozitivni primjeri ili nam ipak nekako uho prije čuje negativnu stvar. Naravno da nam je teško suočiti se sa bilo kime tko napusti naš grad i odluči potražiti bolju sudbinu u inozemstvu. S druge strane, nekad nije niti loše otići malo u svijet i vidjeti što rade drugi. I kada vidim, pa čak i prije ove mjere koju vlada sada promovira za naše povratnike, mi imamo poprilično već reprezentativan i broj, ali i krasne priče o mladim ljudima koji su otišli negdje u inozemstvo, ne samo Irska, nego i bliska nam ovdje i Austrija, Njemačka, koji se sad već vraćaju. Nešto kapitala su uspjeli skupiti, vidjeli što žele raditi i pokrenuli neki i svoje vlastite obrte, poduzeća, dali šansu da zaposle nekoga drugoga. Imamo primjera, dakle, mladih ljudi, kažem, već poveći broj, koji je ipak otišao, vidio, nigdje ne teče med i mlijeko, svugdje se treba zaraditi za svoj kruh, ali nije loše da mladi ljudi ipak steknu nekakvo inozemstvo, da vide malo svijeta, upoznaju neke druge ljude, prošire vidike. Uvijek je to dobro, posebice sad kad imaju vremena, da ipak odu da upoznaju. Mi smo dio jedne velike europske obitelji, a još nas onda najviše obraduju kad odu momak, cura, dečko, zaručnica, onda ih se vrati puno više nego što ih je otišlo. Aha, vrate se kao obitelj s malom djecom. Tako je, da. I sad se tu gradi četvrti vrtić. Pa u planu je, dakle, i četvrti vrtić. Kažem vam, mi smo u protekle 4 godine od jednog vrtića narasli kao grad sa već 3 objekta, jedan područni objekt, to bi bio 4., a onda ovaj već i 5. je završen, dakle, u 5. mjesecu. Taman je završavala i pedagoška godina. Imali smo nesretan slučaj požara, pa smo onda taj objekt isključili iz funkcije pedagoškog objekta, ali evo, i on se vrlo skoro vraća u funkciju. Ali s obzirom ponovno na intenciju Ministarstva obrazovanja da se uvede i nulta godina u vrtiću, u predškolskim ustanovama, morat ćemo svakako već sad sasvim sigurno širiti svoje kapacitete. Dakle, vidjela sam da poljoprivrednici kod vas zapravo proizvode svašta. Ima i pčelara, ima ljekovitog, uz one standardne kulture, naravno, jeli? Ali, dakle, ima pčelara, ima stočara, ima uzgoja ljekovitog bilja. Očito se zapravo postoji taj prostor u kojemu se može zaraditi dovoljno plasiranjem svojih proizvoda da se može osigurati jedan pristojan život. Pitam to zbog toga što naši poljoprivrednici, dakle, ne samo kod vas u Novskoj, nego u cijeloj Hrvatskoj, vrlo često se znaju žaliti i na nelojalnu konkurenciju jeftinih proizvoda, jeftinih nekvalitetnih proizvoda iz inozemstva, na slabe otkupne cijene, i zapravo im je teško doći na tržište i ostvariti rezultat kakvome se nadaju. Kakve probleme imaju vaši? Vrlo slične. Međutim, može se pristojno živjeti od poljoprivrede, ali treba reći istinu da je to i težak život. Dakle, posebice oni koji se bave stočarstvom, oni nemaju pravo ni na ljetovanje od 3 tjedna, niti imaju, rekli bismo mi, ni svetka, ni petka. Međutim, ti ljudi imaju još nešto, ne samo, dakle, onaj financijski benefit, oni u sve to unose emociju. To su ljudi koji vole
i dakle raditi na svojoj djedovini, okrupnjavati svoje obiteljsko gospodarstvo, povećavati broj grla koje imaju na svojim farmama, gospodarstvima, poljoprivrednim zadrugama ili bilo kojem obliku u kojem su registrirani. Mi tu imamo još jednu, reći ću svakako, i privilegiju da osim razvoja one konvencionalne proizvodnje hrane iz poljoprivrede, dakle bilo da je riječ o ratarstvu, stočarstvu, imamo jedan pionirski projekt, dakle uzgoja hrane u zatvorenome, a riječ je dakle o proizvodnji mikroalgi koji su sastavni dio dakle i prehrambenih proizvoda, farmaceutskih proizvoda u našoj poduzetničkoj zoni. Prva proizvodna hala koja je ovih dana završila svoju, kako su oni to nazvali, prvu pokusnu berbu, uzgajaju mikroalge kao jedan od sasvim sigurno dakle elemenata koji će biti nezaobilazni u proizvodnji hrane u budućnosti ukoliko klimatske promjene učine svoje da nam smanje učinkovitost poljoprivredne proizvodnje u samome tlu, ukoliko dođe do ovakvih katastrofa kao što su poplave, suše, onda ćemo sasvim sigurno morati razmišljati o promijenjenoj industriji proizvodnje hrane. A evo, dakle, imamo investitora iz Njemačke koji odlučuje upravo u Novskoj pokrenuti proizvodnju, odnosno uzgoj mikroalgi. Mislim, zanimljivo, još jedna futuristička priča iz Novske. Pa nije više futuristička, ona je sastavni dio. Mislim, futuristička kad govorimo o posljedicama klimatskih promjena i kako da će se one možda jednom odraziti na proizvodnju hrane, na poljoprivredu. Ovih dana su mi najavili da će nas izvati na kušanje čipsa od algi koji su napravili. Ne znam da li je to da nas testiraju ili da se ipak pohvala jednim novim proizvodom, ali nažalost nisam stigao. Ali ne sumnjam da neće naći svoj put do tržišta. Poljoprivreda, odnosno obiteljska gospodarstva, vrlo često nastoje se zapravo uvezati turistički i svoju ponudu pojačati sa turističkim brendiranjem. Vidjela sam i da imate aktivan jedan projekt, u pripremi je dakle dokumentacija, projekt razvoja ruralnog turizma, Art Novska, čini mi se isto vrlo zanimljivo. Tradicijske drvene kuće koje bi bile kao neki bungalovi, jel tako, u kojima bi se onda moglo provoditi lijepo i opušteno vrijeme, neki možda mali hotel, nešto slično. Pa sve to također sastavni dio našeg programa rada Novske u koju vjerujemo. Mi smo već započeli i očekujemo do kraja iduće godine, dakle do kraja 22. da obnovimo hotel Knop. Dakle, to je stara zgrada iz 1865. koja je od 70. godina prošlog stoljeća bila napuštena, ruinirana i zapravo predstavljala ruglo u samom centru našeg grada. S obzirom da je u neposrednoj blizini Novske i sjedište Parka prirode Lonjsko polje, a od hotela, odnosno od centra Novske do sjedišta Lonjskog polja u Krapju, imamo čitav niz dakle tradicionalne drvene posavske arhitekture koja je došla nizom okolnosti u vlasništvo grada Novske. Mi smo završili projektnu dokumentaciju i očekujemo naravno bespovratna sredstva iz sljedećeg razdoblja kako bismo obnovili, riječ o vrlo skupom pothvatu. Danas imate vrlo malo majstora na tržištu koji znaju obnoviti stoljetne hrastove kuće. To je zapravo biser arhitekture kontinenta koji mislim da smo poprilično zaboravili u odnosu što smo kao društvo i kao država postigli sa obnovom kamene arhitekture, bilo da je riječ od Istre do Dubrovnika. Tu se puno više napravilo po pitanju prezentacije te tradicijske i arhitekture i kulture. I dakle, u tim našim povijesnim zaštićenim seoskim sredinama kao što su Plesma, Stara Subotska, Krapje, imamo zaista stotine takvih primjera i bisera te arhitekture koji su izdržale sve. I poplave i koje potrese su vrlo česte, da, a i potrese. Prema tome, dakle, ipak je ta arhitektura se razvijala stoljećima, bila je poprilično sigurna i ono što je najvažnije, dugotrajna. Mi u potrošačkom društvu gdje dugotrajnost više čak ni nije vrlina, nije na cijeni, ne smijemo si dopustiti da zaboravimo nešto tako. I s obzirom da je preživjelo zub vremena,
red je da to onda i obnovimo i prezentiramo. Pa ćemo evo povezati od sadržaja koje razvijamo zajedno sa Parkom prirode Lonjsko polje, od vožnja solarnim čamcima po Strugu i Savi, spajamo Sisak sa ovim donjim dijelom Posavine, razvijaju se čitav niz nekakvih turističkih sadržaja od biciklističkih ruta, šetnica, vožnji čamaca, posjet obiteljskim domaćim etno gospodarstvima. Ali ipak nekakva osnova svega mora biti ipak jedan kvalitetan, suvremeni hotelski sadržaj sa čitavom nizom ponuda i u kulturi. Tu će nam biti ta ishodišna točka hotela Knop u centru Novske, a onda dalje razvijemo dakle, i kamp odmorišta. I... Da, vidjela sam da zapravo vaša ponuda neće biti namijenjena turistima koji vole spavati. Vi idete ovako na dinamiku, na aktivni turizam, da to bude ponuda koja zapravo privlači ljude koji imaju tu energiju u sebi i žele još malo probuditi. E, sve ste to upravo, ali ipak moramo imati u rezervi i krevete kada se oni onda i umore, o prirodi se lako na svježem zraku i umoriti i ogladniti, da ipak imaju onda sadržaje koje im nudimo i u urbanom dijelu našeg prostora. Zanimljiv je projekt prije 2 godine, grad Novska i grad Zagreb. Tada je gradonačelnik u Zagrebu bio pokojni gospodin Mandić. Potpisali ste dakle ugovor o izgradnji jednog postrojenja za zbrinjavanje otpada. Prema tom ugovoru, bio otpada. Prema tom ugovoru bio otpad iz grada Zagreba bi trebao dolaziti u Novsku i tamo se zapravo zbrinjavati, prerađivati u tom postrojenju. E sad, svi mi naravno znamo da proizvodimo otpad i da taj otpad negdje treba biti zbrinut, pohranjen, prerađen i ne znam što, ali nikoga ne želi u svojoj blizini. Kako su Novljani reagirali prije 2 godine kad ste potpisali taj ugovor? Jesu vam zamjerili da dovozite zagrebački otpad? Mi zagrebački otpad ne dovozimo, niti ćemo ga dovoziti. Otpad smatramo, dakle, odnosno oni su govorili smeće nešto, dakle, što ne možete upotrijebiti. Ali bio otpad kao sirovinu za proizvodnju i električne energije i toplinske energije i u konačnici komposta kojeg na hrvatskom tržištu najviše dolazi iz uvoza je grijeh prema radnim mjestima, grijeh prema civilizacijskim dostignućima i grijeh bi bio propusta da to nismo učinili. Da su mi to moji sugrađani taj potez zamjerili, ja danas ne bi sjedio zajedno s vama u ovome studiju, ali ništa što smo činili nismo radili bez da smo informirali. Kad kažem zamjerili, čak i ne mislim na rezultate izbora, nego zapravo na komunikaciju. Jer ljudi nekako u startu budu negativno raspoloženi prema nečemu, aha, neko će svoje smeće ili već kako se može interpretirati, dovesti k nama, pa zašto k nama, zašto se ne brine sam za to na neki način na svom području. Dakle, više tu govorim o komunikaciji i upravo ste počeli govoriti da ste objašnjavali ljudima o čemu se radi. Niz tribina, niz javnih okupljanja u kojima sam pozvao i stručnjake i predstavnike ministarstva i predstavnike grada Zagreba i sam sam osobno dakle, navodio zašto smo uopće odlučili se na ovu ideju. Novska će vrlo skoro, ukoliko se ovakav investicijski ciklus nastavi, imati poteškoća dakle, sa elektromrežom. Dakle, mi već sad imamo manjak kapaciteta i svaki put kad se treba netko sa puno većom angažiranom snagom priključiti na mrežu, imamo čitav niz poteškoća. Proizvodnja struje nam treba i kao što nam treba proizvodnja struje iz fotonaponskih izvora. Mi smo potpisali i mislim čak ove godine ugovorom sa HEP-om za izgradnju sunčane elektrane u našoj poduzetničkoj zoni na 10 hektara. Htjeli smo iskoristiti dakle, i zaista taj bio otpad i dolaskom ovdje u vaš studiju čuo sam reklamu da se u Hrvatskoj 400 tisuća tona hrane godišnje baci. To je zapravo sirovina i potencijal koji se može preraditi. Čitav civilizirani kulturni svijet se time bavi i proizvodi dakle, izvore energije od onoga što netko smatra otpad. I otvaraju se radna mjesta. Da. Ono što je nama bilo najveći okidač upravo za krenut u jednu ovakvu, znali smo da će biti izazovna tema, da će i zaintrigirati ne samo našu novljansku javnost, nego i puno šire i bili smo na to spremni.
Čak sam u jednom trenutku razmišljao na ovoj jednoj javnoj tribini, rekao treba će iz ovoga izaći živ, ali kad izađete sa ovacijama i odobravanjem, onda sasvim sigurno, dakle, treba nekada biti i politički hrabar. 4 godine mandata brzo vam prođe, ako niste donijeli odluke koje mogu učiniti dobro u budućnosti, a projekti se bilo koji, pa ni oni manji, ne mogu realizirati za svega nekoliko mjeseci. Trebate i strateški pripremiti prostorno-plansku dokumentaciju, osigurati izvore financiranja, napraviti projektnu dokumentaciju, donijeti sve potrebne odluke na nadležnim tijelima. Dakle, to je sve procedura koja traje. Ovaj projekt još uvijek, mada smo mi potpisali preliminarni sporazum s gradom Zagrebom i Zagrebačkim centrom za gospodarenje otpada, nije još ni blizu nekakvoj finalnoj fazi, s obzirom da, dakle, nakon lokalnih izbora imamo novog gradonačelnika u Zagrebu. Oni se još uvijek nisu jasno opredijelili u kojim smjerom žele ići. Gradonačelnik Tomašević nekoliko puta je tu temu javno komunicirao kroz medije, a da se nije konzultirao s nama kao partnerom u ovim projektom. Dakle, mi smo se nakon toga čuli, rekao sam prvo, trebaju, dakle, partneri dogovoriti ako prekidamo suradnju, onda ajmo reći i građanima Zagreba i građanima Novske da do ovog projekta neće doći. Ja još uvijek nemam povratnu informaciju i konačan stav gradske uprave grada Zagreba, koji je zapravo vodeći partner. Njima taj projekt treba. Mi smo u dogovor sa gradom Zagrebom došli na način da smo zapravo i sastavni dio našeg programa Novska na prvom mjestu bila je izgradnja gradske kompostane. Ja smatram da je to zaista nešto što nama treba, i kada smo izkalkulirali koliko biootpada mi na svom području možemo prikupiti, koliko iz toga nešto proizvoditi, koliki će biti ulazni troškovi, a koliki, dakle, i izlazni prihodi, shvatili smo da to nije u tim omjerima održi projekt. E, kad smo uključili grad Zagreb, onda se tu brojke naravno mijenjaju na pozitivno i možemo dobiti nešto što imate zapravo u svakoj razvijenijoj sredini. Krenite od naših prvih susjeda Slovenaca pa sve dalje na zapad. Nema većeg mjesta u Austriji koje nema gradsku kompostanu, koje nema nekakvo ili bioplinsko postrojenje, postrojenje za preradu ili topline ili struje, i da ta hrana ne treba završiti, odnosno bio otpad, a najveći sastav bio otpada je bačena hrana, da to ne završi na otpadu, da to ne završi na nekakvom odlagalištu otpada, nego da to preradimo. U pitanju su, kažem, i energetski potencijale, ali sasvim sigurno radna mjesta koja su u Novskoj kao i velikoj većini hrvatskih sredina potrebna. Jasno, evo, imamo još recimo 3 minute otprilike do kraja, pa ćemo samo kratko kroz jednu temu proći jer mi se čini jako zanimljiva. To su socijalne usluge. Dakle, infrastruktura, sve to što ljudima je potrebno za život je jedno, ali socijalne usluge zapravo su jedna nadogradnja za svaku zajednicu. Rekla bih, vidjela sam 2 projekta koja mi se čine važna. Evropski projekt neovisnosti, modeli potpore ljudima koji se bore s nekim oblikom ovisnosti, alkohol ili kocka. A druga, razvoj socijalnih usluga, također EU projekt Dom izvan doma. Cilj je unaprijediti socijalnu uključenost djece i mladih bez odgovarajuće roditeljske skrbi, omogućiti ljudima da lakše balansiraju privatno i poslovno i tako dalje. Ja sad kratko, zašto vam je važan razvoj tih socijalnih usluga u Novskoj? Zato što su ljudi rekli da imaju problem. I onda naravno da ne možemo ostati ni gluhi ni nijemi. I kad vam neko kaže pomozite nam, kakvi bismo mi to bili ljudi kada to ne bismo učinili. Imate zaista ljudi koji su spremni priznat da su postali ovisni o kocki i da je to ovisnost o kojoj se malo govori, a koja je poprilično prisutna u našem društvu. I kad vidite koliki broj zapravo kladionica imate u svim našim hrvatskim sredinama, ne bi one radile da nemaju tržišta i da nemaju ljudi koji ih posjećuju svakodnevno. E, i u tom smislu zaista, evo, i u suradnji sa ministarstvom pokrenuli smo taj projekt u kojim ljudima u kojima možemo pomoći, ne mi, nego struka, liječnici, to smo i omogućili. Dakle, kroz čitav niz edukativnih radionica, kroz
razgovor s tim ljudima. Dakle, čovjek i njegov problem u središtu priče. I kažem, ideja nije naša, ideja je zapravo nastala iz vapaja ljudi kojima to treba. Drugi projekt, Dom izvan doma, u suradnji sa Domom za napuštenu i nezbrinutu djecu u Lipiku, uredili smo jedan gradski prostor gdje mladim ljudima bez odgovarajuće roditeljske skrbi želimo omogućiti dnevni boravak. Dakle, jedan sekundarni dom u kojem oni mogu rješavati svoje školske zadaće, u kojem se mogu družiti, u kojem mogu naći svoj nekakav kutak mira. I to je zaista jedan od nama najdražih projekata. I generirano iz tog projekta zapravo nema tjedna da nešto od tih ideja ne šaljemo u ministarstvo socijalne politike, da se zaista i zakonski, ali i tehnički omogući da oni mladi ljudi koji završe, napune 18 godina bez odgovarajuće i moraju napustiti dom, da postoji rješenje, model prilagodbe. Ne možemo njih 18 Jasno. Godina pratiti, paziti, onda im reći sad idete na ulicu. I Jasno. Tu onda se najviše, dakle, loših situacija dogodi. Zbog toga je grad Novska je pokrenuo i jedan takav projekt. Lijepo. Evo, došli smo do kraja naše emisije. Htjela sam vas još pitati što za Novsku planirate u 2022. godini, ali mogu vam samo još dati nekoliko sekundi da svojim Novljanima poželite sretnu 2022. godinu. Pa ne samo Novljanima, nego i vama, gospođo Šarić, kao i svim našim gledateljima Mreže TV, našim građanima i u Sisačko-moslavačkoj županiji. Puno toga pred nama jest izazovno u 2022. godini. Puno je prilika koje ne smijemo propustiti, a vlada je zaista omogućila da kroz dva izvora financiranja, i nacionalni plan i VFO, osiguramo bespovratna sredstva i da pokrenemo i život i sve što se može isfinancirati u našim lokalnim sredinama. To ćemo ostaviti za neku drugu emisiju. Da ste nam svi živo i zdravo u 2022. godini. Hvala vam lijepa, sretna nova godina i vama. Sretna i vama nova. Poštovani gledatelji i gledateljice, hvala vam lijepa na pozornosti. Sretna i vama svima 2022. godina i do sljedećega tjedna u 2022. godini. Doviđenja.